Dragi učenici, sjetimo se prošlog sata bosanskog jezika na kojem smo započeli bavljanje romanom Prokleta Avlija. Da se prisjetimo šta smo tada rekli. Rekli smo da je roman građen na principu jedne okvirne priče i mnoštva priča u priči. Ukazali smo na simboliku Avlije i na njenu univerzalnost. Dotakli smo se pitanja važnosti pričanja. Dakle, važno je koji je lik o kome priča i šta za njega pričanje predstavlja. To će nam biti značajno i za ovaj sad bosanskog jezika, na kojem ćemo se više pozabaviti likovima. Zahvaljujući tome o kome pričaju, kada pričaju, koliko pričaju likovi, moguće ih je okarakterizirati. Prvi lik kojim ćemo se baviti jeste lik Ćamila. Za njega se kaže da je čovjek od knjige i nauke. Ćamil je centralni lik romana i nosilac glavne romaneskne priče i sudbine. Zanimljiva je njegova pojava u priči. Javlja se u sutonu kao nejasna silueta, gotovo bez pokreta. Glas mu se nije čuo. Djeluje lelujavo, prozirno i nestvarno, kao u snu. Čamil je polu jasan, neshvatljiv i tajanstven. Čamil je nesretan čovjek, kao što se kaže. Kao i jeste Turčin. I nije, ali nesretan čovjek je sigurno. Kao čovjek od knjige i nauke postao je vlastima koji ga hapse. Čamil priča o nesretnoj sudbini Džem Sultana, brata Bajazite drugog, koji se sukobi sa bratom i gubi slobodu. Njegova sudbina ga privukla i počinje njime da se bavi. Vlasti ga hapse jer otvara uvijek aktualnu temu u turskoj istoriji i stvarnosti. Zavladalo je mišljenje da se poistovjetio sa Džem Sultanom, iz čega proističe sumnja da radi za nekoga i biva zatvorena sa dokaznim materijalom, odnosno svojim knjigama i spisima. Čamil se poistovjećuje sa Džem Sultanom jer je i ovaj bio čovjek od knjige i pjesnik. Osjetio je srodnost duše i sudbine. Čamil je inače živio mirno i povučeno. Rodnu smirnu je doživljavao kao tamnicu jer je nailazio samo na nerazumijevanje. Upravo zbog svoje nemogućnosti da se uklopi u svakodnevnicu, on biva sumnjiv. Njegovo poistovjećivanje počinje da bude bolesno, što prvo primijeti fra Petar, koji kaže Ja ovo razgovaram sa bolestnim čovjekom. Rekli smo da je važno zašto neki lik priča i o kome priča. A zašto će priča? Zato što je svjestan da nije će izaći sa tog mjesta i da će sa njim nestati priča o Džem Sultanu. Ćamil govori za razliku od ostalih likova iz više duhovne i moralne potrebe. On je pripovjeda zbog sebe, već zbog džem sultana. Nije mu toliko stalo do ljepote priče koliko do toga da priču ispriča i spasi od zaborava. Njegovo poistovjećivanje sa su sultanom je došlo iznenada, kada je osjetio da su drugi ljudi nedostojni njegovog lika i karaktera on kaže. Ja sam to. Rekao je još jednom tihim, ali tvrdim glasom, kojim se kazuje presudna priznanja, ispustio se na stolicu. Sljedeći lik jeste lik zajma. Zajmo ličava ljudsku potrebu za pričom i pričanjem. Bez priče i pričanja ne može da živi. Priča podrazumijeva slušaoce, a to znači usmjeravanje pažnje na sebe zajm je dospio u tamnicu zbog falsifikovanja novca u tamnici je gonjen pripovjedačkom strašću te tako falsifikuje priču u njoj se toliko zaboravi da priču stalno širi i razvodnjava je novim detaljima koji su plod njegovog izmišljanja priča za zajma ima izuzetnu vrijednost spasava ga tamničke atmosfere i obogaćuje sivu svakodnevnicu. Iako njegovo kazivanje o brojnim ženitbama izaziva smije i podsmije, on nastavlja da izmišlja nove priče, da zabavlja slušalce i oslobađa sebe strijepnje od osude i kazne. Ovako je pisac okarakterizirao njegovo pričanje. Govori tiho, ali sigurno i oduševljeno a govori uvijek o sebi i kazuje sve samo u krupnim potezima. Priča uvijek o istoj stvari i toliko je uveličava i umnožava da bi trebalo bar 150 godina života da jedan čovjek sve to doživi. A na drugom mjestu kaže, ne prestaje da sanja i laže o sretnoj ženedbi. Bas je atletski razvijen čovjek što grmi pramuklim bijesom. I njega je zahvatila pripovjedačka strast. Njegova stalna tema su ljubav i ženska ljepota. Opet o ženama i ženskoj ljubavi. On ni o čem drugom kao i da ne umije govoriti. Zatim, više ne razlikuje ono što jeste i ono što može biti od onog što ne biva. Njega goni stalna potreba za govorom i pričanjem. Dok zajem razvodnjava priču, ba stalno ulazi dublje u nju. Stalno je zgušnjava. Njegova priča je sugestivnija jer teče u drugom licu, stalno uvlačeći čitaoca u priču i njen svijet. Njegova priča o očima jedne gruzijke predstavlja poetski natopljeno kazivanje koje dobija obrise lirske pjesme o ljepoti ženskih očiju. Kad pogledaš ta dva oka, ti ne pomišljaš na ova dva vidjela što svaki od nas nosi u glavi, nego na dva nebeska polja od sunca i mjeseca sjenovita. Kakvi zvijezda i oblaka, kakvih čuda ima na ta dva polja. Dva čuda nebeska. Haim je jedan od onih pripovjedača koji ne mogu bez priče. Njega karakteriziraju pripovjedačka strast i vatrna potreba za govorom. Iako je pričanje u uslovima proklete avlije bilo opasno, njegova potreba za govorom bila je jača od svakoga straha i svake nevolje. Haim ne voli veliku publiku. On voli pripovjedanje na uho, u povjerenju, umije da procijeni kome može da kazuje. Dobro poznaje život i ljude. Posjeduje veliko životno iskustvo i poznavanje života i čovjeka bitna su njegova karakteristika. Hajmovo pričanje je temeljno, uvjerljivo, potkrijepljeno činjenicama, čak i detaljima koje zna samo onaj o kome se priča. Prizori koji su se odigrali između dvoje ljudi bez svjedoka, on je znao da ispriča do nevjerovatnih pojedinosti i sitnica. A na drugom mjestu pisat kaže, on je govorio iz njih. Zatim, Haim je sve znao i vidio što se nije moglo vidjeti. Haim se uvijek zadržavao na krupnim događajima i teškim stvarima. Ne kazuje o beznačajnim ljudima i beznačajnim događajima priču dograđuje, popunjava praznine u njoj. On je pravi pripovjedač stvaralac. Dok priča o tuđim životima, on se uživljava u njih, sam ih preživljava i poistovjećuje sa ličnostima o kojima priča. Kod njega pripovjedanje i priča nisu samo zadovoljenje potrebe za pričanje. Oni su istovremeno bekstvo od straha i čamotinje tamničkog života. Priča uljeva snagu, da se živi i izdrži. On sam se ogleda u načinu pripovjedanja. Čestit je, ali isprepadan čovjek. I ta se isprepadanost manifestuje na strukturu priče. Pisac je ovako karakteriše. Sve ispreturano i izlomljeno. Nešto ispušteno. A nešto opet po tri puta ponovljeno. Šareno, živo, neuvijek jasno, ali sa množinom svakojakih pojedinosti. Fra Petar ima ključno mjesto u pripovjednim tokovima romana, kao pripovjedač kroz čiju pripovjedačku vizuru prolaze sve romaneskne priče. Fra Peter je svojim karakterom predodređen da bude glavni nosilac unutarnje tačke gledišta romaneskne priče. On je prije svega pronicljiv duh, sa razvijenim posmatračkim darom i sposobnošću da zapazi detalje i finese, da zapazi karakter. Svojim karakternim osobinama osvojio je povjerenje Hajma i Čamila i saslušao njihova pripovijedanja. Zato je fra Petar manje delatna ličnost, a više medijum za prikupljanje, pamćenje i prenošenje priče o prokletoj avliji i njenim stanovnicima. Fra Petar ne pripovjeda zbog sebe nego zbog drugih. Ne pripovjeda zato što je obuzet pripovjedačkom strašću, već zato što osjeća potrebu da bezimeno mladiću ostavi priču o prokletoj avliji i stradanju mladog čamila. Njegova priča nije samo suvo izlaganje. Ona posjeduje ljepotu koja se ne može kazati. I zato bezimeni mladić kaže da je ipak najbolje pustiti čovjeka da priča slobodno. Priča je kao čovjek za kog vrijeme nema više značenja i koji stoga ni tuđem životu i vremenu ne pridaje neku važnost. Njegova priča mogla je da se prekida, nastavlja, ponavlja, da kazuje stvari unaprijed, da se vraća unazad, da se poslije svršetka dopunjava, objašnjava i širi bez obzira na mjesto, vrijeme i stvari. Stvarno i zauvijek utvrđeni tog događanja. Došli smo do kraja ovog nastavnog sata koji vam je pripremila Saide Šehović. Hvala na pažnji i sretno!